Evo, mi smo zaključili da se su se stvari malo maknule sa mrtve točke, međutim i dalje sindikat policije i nezavisni sindikat djelatnika MUP-a odbijaju prijedlog vlade od samo 2% povišice. A druga stvar je to da smo se dogovorili da ćemo nastaviti razgovarati o našem prijedlogu kolektivnog ugovora i gdje se kroz isti dotiču povećanje nekih drugih prava, ali to ćemo vidjeti, to je sve stvar pregovora. I ono što ću reći, kao što stalno ponavljam, znači policajci, pravosudni policajci, carinici u ovo vrijeme su sad najugroženija skupina. I definitivno, bez obzira na geopolitičku situaciju i na ostale stvari, država ne smije biti maćeha prema našim policajcima, carinicima, pravosudnim policajcima i prema drugim državnim službenicima i namještenicima. Ali ja vjerujem da će sljedeći sastanak u dobrom duhu pregovaračkom biti još napredniji od ovoga. Glavni zaključak je da smo se pomaknuli sa mrtve točke, a ostalo ne mogu reći da smo obavezani sa tajnošću. Znači, 12 sastanaka, prošlo, tek ste se sad pomaknuli sa mrtve točke? Pa gledajte, to su pregovori, nisu dogovori. Koja je to taktika? Nije to taktika, gledajte, nije to taktika iscrpljivanja. Sad se možemo opet vratiti na sadašnju situaciju iz vrlo jednostavnog razloga, jer je takva kakva je, obzirom na pandemiju, obzirom na rat i sve ostale stvari. Ali to su stvari koje se moraju dobro ispregovarati iz vrlo jednostavnog razloga, kolektivni ugovor traje 4 godine i nije to danas do sutra. Znači, treba se samosvjesno i svjesno primiti i ozbiljno takve stvari. Zato nije čudo, bilo je u prijašnjim vremenima i po 30 sastanaka ništa, bez obzira koja vlada je bila.